izborima za Europski parlament je prije svega veliko zadovoljstvo, ali i velika obveza. Kad kažem SDP, onda bih želio podsjetiti da je riječ upravo o velikoj hrvatskoj stranci koja je početkom 90. godina otvorila vrata demokraciji u Hrvatskoj, a početkom 2000. otvorila je vrata Europske unije našoj zemlji. 2024. dakle, mi imamo veliku baštinu koju moramo još jednom potvrditi i obraniti ovaj put u okviru Europskog parlamenta i čini mi se da su pred nama zapravo tri glavne zadaće koji ovi ljudi koji su na listi odrede, riječ o potvrđenim ljudima sa velikim iskustvom i jasnih vrijednosnih uvjerenja. Najprije mi ćemo se morati potvrditi braneći hrvatske interese, interese hrvatskih ljudi u jednoj od najvažnijih institucija Europske unije. Drugo, mi moramo svojim radom učiniti što je moguće više relevantnim samu Europsku uniju u ovim vrlo zaoštrenim, konfliktnim, geopolitičkim okolnostima. I naravno, treća stvar, mi smo ipak SDP-ovci i mi ćemo u Europskom parlamentu biti najčvršća brana usponu radikalne desnice koja, nažalost, svi indikatori govore će zabilježiti veći uspjeh nego nikada do sada. Riječ je o ksenofobnoj, šovinističkoj političkoj formaciji koju se treba politički suprotstavljati. Ja sam doista uvjeren, ma tko bio izabran, da će odgovoriti ispravno i pouzdano na sve izazove koje se budu stavljali pred nas u Europskom parlamentu. Hvala.